Bilo jednom jedno kuče koje nije umjelo da laje. Odlučilo je da putuje svijetom i tada nastaje magija koja djecu kroz umjetnost lutkarstva vodi u uzbudljivu priču o prijateljstvu. A ja ti jedno života. Kukuriku! Kukuriče, muče i kukuriče, a pojma nema da laje. Ko stvoren za cirkus. Za cirkus, original. Lutkarska predstava režisera i glumca Davora Dragojevića Kuče koje nije umjelo da laje osvojila je mališane duhovitošću teksta, igrom i muzikom, a njihova radost i uzbuđenje trajali se tokom cijele predstave. Mi je bilo lijepo na predstavi i baš sam se lijepo pravila. A šta ti se najviše svidjelo? Kad je kuče naučilo da laje. Znao. Lola. A ti se svidjela predstava? Da. Kuta. A jel ti se puno svidjela ova predstava? Da. A jel ti još neku životinju vidjela? Da. Koju? Pas. A jel ti se smijela? A kako ti se smijela? Bila sam ovako skačil i onda sam se tako smijela. Ja sam Linka. I ti gledala predstavu? Da. A kako ti se svidjela? Bilo fino. A šta ti se najviše svidjelo? Mene svidjelo kuće koje ne laje. Djeca najbolje uče kroz igru, interaktivnu predstavu, a Dragojević kaže da svako njegovo djelo ima jasnu poruku. Ovdje je ideja prijateljstva i da se zbog prijateljstva mnoge stvari mogu uraditi. Uz ovu priču Dječjeg umjetničkog centra iz Podgorice, djeca uče i o osnovnim elementima pozorišne predstave, objasnio je Dragojević koji je i osnivač Međunarodnog festivala lutkarstva. Koja je napravljena, stala kao jedna lijepa komedija, komedija situacije i koju sam radio u nekom dijalektu crnogorskom da bi to bilo ovako još malo zanimljivije. Davor Dragojević, pored Dijane Dragojević, tumači i jednu od uloga. Scenografiju lutke uradila je Saška Moštrokol. Lutkarska predstava održana je kao dio programa Montenegro Beer Festa namijenjenog najmlađima.